Od Sonic.exe od $1 do Sonic.exe od $1.000.000. Super Sonic je ukrao sav novac na svijetu i oteo prijatelje Sonic.exe-a. Morat ćemo postati milijunaši kako bismo evoluirali našeg bogatog Sonic.exe-a u najmoćniji oblik. Hoćemo li uspjeti osvojiti svijet? Idemo! Halo, ima li koga? Molim vas, jednu kovanicu. Sonic.exe mora nastaviti činiti zlo, a meni ide jako loše. Hajde, molim vas, malo novca. Moram pomoći svojim prijateljima .exe da zajedno osvojimo svijet. Iako, usput, sad kad govorimo o svojim prijateljima, gdje su nestali? Rekli su prije mnogo sati da će ići tražiti novac i još se nisu vratili. To je jako čudno. Morat ću ostaviti ovdje natpis i sam ih krenuti tražiti. Nisu mogli otići daleko. Išli su po novac kako bismo mogli napraviti nešto super i osvojiti cijeli svijet kao pravi .exe kakvi jesmo. Ipak, samo trenutak. Što je dovraga ono tamo? Je li to Super Sonic? Ej, što se ovdje događa? Imaš puno novca. I samo trenutak. Oni koji su oteti su moji prijatelji .exe. Dobrodošao na dan svoje propasti, mali Sonic.exe, jadniče. I ja i svi moji bogati pomagači smo zarobili tvoje glupe prijatelje Creepypasta. I imamo sav novac na svijetu da ga trošimo kako god želimo. Ne, ali čak i ako koristiš novac i čak i ako ga uzmeš, molim te, vrati mi moje prijatelje. Bez njih ne možemo osvojiti svijet i... Vratiti ti ih, ne nasmijavaj me, jadniče. Sve ćemo ih prodati da bismo dobili još više novca i postali najbogatiji u cijeloj povijesti. I moj mali sin, Super Sonic, će te pošteno prebiti da bismo i tebe prodali. Što kažeš na to? Da, oče, gledaj kako ću mu patinu dati, jako sam moćan! Ne, čekaj, sigurno se možemo dogovoriti i... Ali kakav dogovor mogu postići s tobom kad si siromašan kao crkveni miš? Uglavnom, sine moj, uzmi $10 da pojačaš svoju formu i uništiš ga. Mi idemo prodati tvoje prijatelje luzeru. Zbogom zauvijek! Ne, čekaj, ne. Uzeli su sve. Novac, moje prijatelje, a ovaj idiot želi tuču. Da, odlešćite svom ocu i ovih $10 pretvorit će se u još više kad te prodam. Dakle, s $10 misliš da ćeš me pobijediti. Mislim da imam ideju. Znaš što, koliko god bio siromašan, i dalje sam Creepypasta. Zato ću iskoristiti svoju demonsku moć i ubiti te. O da, dođi ovamo. Vau, zar će biti tako jednostavno? Jednim udarcem sam ga odbacio i uništio. A sada ovih $10 ovdje su svi moji, da poboljšam svoj oblik Sonic.exe i spasim svoje prijatelje. Da. S ovom Creepypasta moći, sada stvarno mogu srediti te glupane. Opet imam svoj izvorni oblik i vrijeme je da spasim svoje prijatelje, postanem milijunaš i osvojim svijet. Da, i... pa evo me. Kakvo lijepo i zeleno mjesto. Kako da ne? Sonic je trebao biti ovdje, zar ne? Žao mi je Sonic.exe, ali nećeš stići ovdje, jer smo u Green Hillu, našem području. Tvoj prijatelj će ovdje biti zatvoren još neko vrijeme, samo da znaš, i nećeš uzeti mojih $100. Jer nitko osim pravog, originalnog Sonika ne bi mogao završiti cijelu ovu stazu. Misliš da neću završiti ovu stazu, mali luzeru? Dobro, prilično je zeznuto, ali mogu ja to. Ja sam Sonic.exe. Radim nevjerojatan parkur i krećem se gdje god želim. Idemo! Dobro, sad kad sam ovdje skočit ću tamo. Da, ovo mi je lako. I ovo je glupost. Aha, hajde, stvarno. Je li ovo sve što ima taj glupi Super Sonic? S ovim nećeš nigdje stići. Ača... Nevjerojatan skok. I ovo me uopće ne zanima. Da! Sad ću doći ovuda. Polako, pažljivo, da ne padnem. I pripremam dobar skok. Da! Sad ću doći s ove strane ovdje. I skočit ću. Da! Kakvo je ovo mjesto? Mračna i tajna špilja. Ovo je više Sonic.exe nego Super Sonic, zar ne? U svakom slučaju, s ovim me nećeš zaustaviti, glupane. Popeću se ovuda. I sada ću skočiti ovuda. Ovo mi je jako lako. Samo moram nastaviti skakati. I napredujem kud god želim sa svojom moći Sonika.exe. Da.
I prije nego što si shvatio, ispred sam tebe. Sad ću ti dati što zaslužuješ. A da? Jesi li siguran u to? To ćemo sad vidjeti. Proklet bio! Što mi to radiš? Vidi, ideš svim silama, Supersonic. Ali to neće biti dovoljno. Ja sam Sonic.ee, pogledaj udarce koje ti zadajem. Da. Cijeli ovaj svijet bit će moj. I sad ćeš se u to uvjeriti. Sada, s dopuštenjem. O ne. Doći ću po taj novac. Ne mogu potonuti u vodi, jer sam pravi demon. Dođi ovamo. Primi dobru salvu udaraca. Završit ću s tobom ovdje i sada. Ja! Ovo je moć Creepypaste. Osjeti moju zraku. Creepypasta! Da! O da! Ovo je čista demonska energija Sonika.exe koja vrijedi $10. Sad je to. Prijatelju Leon.exe, oslobađam te. Hvala ti Sonic.exe, znao sam da ćeš doći. Možeš iskoristiti $100 koje Super Sonic čuvao da još više poboljšaš svoj oblik. Nema potrebe da to kažeš. Sada ću biti Sonic.exe od $100. Brzo, od sada imaš samo 20 sekundi da ostaniš like, pretplatiš se na kanal i uključiš zvonce kako bi prikupio još više novca za Sonic.exe. Osim toga, ako u komentarima napišeš riječ Sonic.exe, možeš imati toliko novca kao i on. Zato mislim da ti ne bi škodilo požuriti, vrijeme nam ističe. Ne! O da! Ovo je stvarno fora. Imam ogromnu moć i puno sam bogatiji. Dakle, s dopuštenjem idem spasiti Amy.exe. Evo me. Vidi. Upravo sam stigao do ogromne vile koju su ovi glupani kupili. Morat ću pripremiti svu svoju Sonic.exe moć od $100 da se obračunam s čuvarima koje imaju. I onda naravno moram krenuti tražiti svog prijatelja. I svoj novac. Vidite to. Lijevo, desno. Bolje desno. Ostavio sam ga zabijenog u zid. Hej, robotići! Oni su Super Metal Sonic. Rade za Super Sonika. Kako tužno i jadno. Jao. Da. Uzmite to. Moć Sonica.exe od $100. To je previše. Ovi roboti mi skoro ni ne služe za zagrijavanje. Da vidimo s ove strane. Izgleda da nema ništa. Znači, ovo je put. I to je to. Ja. Da. Uzmi to. Roboti, vaš otac je stigao. Da. Uzmi tu. Sviđa li vam se moj laser? Uzmi to. Da. Laserske oči. Uzmi ovo. Da. S maksimalnom snagom mog lazera mogu vas sve spaliti. Ima li ovdje još? Vidi. Uzmi ovo. Da. Izgorite. Uzmite ovo i ovo. Dobro. Osjećam da se iza ovih vrata nalazi nešto važno. Zato ću ih srušiti. Vidi. Što imamo ovdje? Pogledaj što imamo! Pripremljeno za tebe Sonic.exe. Za početak, nećeš odjeti mojih $1000. I također nećeš spasiti svoju dragu djevojku Amy.exe. Dakle, molim vas, došlo je vrijeme, roboti. Završite s njim. Izgleda da mi ne ostavljate izbora. Hajde, uzmite ovo. Ovo i ovo. Idemo. Ja! Ima vas dosta, ali mogu se nositi sa svima. Probajte moj laser. Da. Isparit ću vas sve. Hajde, idemo. Oh, prokletstvo. Previše vas je. Biće jako teško pobijediti vas. Hajde. Evo još lasera. Idemo. Moram smisliti nešto da ih sve odjednom sredim. Mislim da imam ideju. Iskoristit ću svu svoju creepypasta moć da ovo raznesem. Amy, izađi odavde. Uzmi novac sa sobom. Biće jako opasno. Stvarno misliš da ćeš nas time pobijediti? Ne budi takav luzer. Ipak, zašto imam crvenu točku na ustima? Sada, Amy, uzmi sve! O da, svi su pali pred mojom moći. Jako mi se sviđa što si napravila, Amy. Odnijela si novac na sigurno mjesto. Naravno, dragi Sonic.exe,
Sve je za tebe. Iskoristi to. Poboljšaj svoju formu i osvojimo svijet zajedno. To je ono što sam htio čuti, draga Amy. Tako mi se sviđa. Vidjet ćeš moju Sonic.exe formu vrijednu $1000. Da! I s ovim sada ću spasiti Tails. Tails.exe i zaraditi još više novca. Hvala ti, draga, ali moram ići. I napokon, evo me. Taž novac se osjeti na veliku udaljenost odavde. I ovdje sam da bude moj, na ovom tako čudnom otoku. Pa dobrodošao onda. Upozoravam te da će ti biti jako teško. U svakom trenutku tvoj prijatelj .exe može pasti u vodu puno morskih pasa. I imam novac skriven na tajnom mjestu koje nikada ne bi pronašao. Osim toga, oslobodio sam prokletstvo otoka koje ćeš morati pobijediti. Prokletstvo kažeš? Nema veće kletve od Sonic.exe. Ozbiljno, tvoje prokletstvo su glupi kosturi. Ovo mi ništa ne može. Ja... Uzmite to, kosturići. Da, vidi. Ima dosta kostura. Morat ću upotrijebiti svu svoju moć. Ja. Uzmi to, kosturići. Imam za sve. Da. Ja, uzmi. Idemo, ja. Dobro, još kosturića koji se žele mjeriti sa mnom. Vi. Onda isprobajte moć Creepy Paste. Kako je zabavno uništiti ih sve. Vidi, tamo se pojavljuje još prokletih. Uzmi to. Prejednostavno, zar ne? Da. Ne nasmijavajte me. Ovi kosturi me neće pobijediti, jadniče. Vidim da ovdje ima zlata, ali to nije ono što tražim. Maknite mi se s puta, kosturi. O da, ono što ja tražim je nešto drugo. I ti ćeš mi to dati, lijepi otoku. Ali ću te cijelog uništiti. Nije važno koliko kostura dovedeš, sve ću ih uništiti. Rezovi Creepy Paste. Da. Prelako, zar ne misliš? Vi, probajte ovo. Ja! Sve proklete kosture sam ja prokleo. Sad mi reci, što ćeš učiniti? Sam ću te dokrajčiti. Prokleta zvijeri, ja! Hoćeš borbu, ha? Dobit ćeš je. Evo ti svi moji udarci. I gledaj kako oslobađam svoju moć. Ja sam Sonic.exe od $10,000. Da, misliš da ćeš mi ti nauditi? Ne nasmijavaj me. Creepypasta zraka. Da, ovo je prava moć. Završit ću s tobom. Uzmi. Potopit ću te na dno mora, iz kojeg nikad nisi trebao izaći. Zbogom, luzeru. Sad ću te osloboditi, Tails. O bože moj, hvala ti puno Sonic.exe, najbolji si. Ako želiš njihov novac, skriven je ispod vode. Hvala ti, prijatelju. Idem tamo, taj novac je moj. Da, evo ih. $10,000 da još više poboljšam svoj oblik. Idem. Sonic.exe od $10,000. Da. Ova moć je nevjerojatna. Sada vrijedim $10,000. Zato izdrži, prijatelju. Idem spasiti našeg dragog Knucklesa. O, da. I idem po $100,000. Dobro. Već sam ovdje. Što je do vraga sav ovaj poligon? Ovo je staza koju moraš proći ako želiš vratiti svog prijatelja. On će ovdje čekati da ga spasiš, ali očito to nećeš učiniti, jer si ti jedan jadnik, zar ne? Ne vjerujem da imaš novca za dobar motor. Sonic.exe, prijatelju, iskoristi moj oblik da dobiješ moj motor. Sigurno ćeš kombinirajući ga s novcem koji već imaš uspjeti nabaviti dobar motor. Jer naravno, ovo mogu napraviti samo na motoru, zar ne? Pa hajde, Knuckles, daj mi svoju energiju. I da vidimo taj motor. Pa dobro. Što je ovo? Stvarno dobar motor za ovo. Dakle, idemo. Ja sam Sonic.exe od $10,000. I imam nevjerojatan motor s kojim ću pobijediti ovu glupu stazu. Osvojiti tih $100,000 i spasiti svog prijatelja Knucklesa. Dobro, ovuda pažljivo, inače će motor izgorjeti. Dobro, super. Majko moja, koja brzina. Ali kako sam dobar, kakva ludost. Sad idemo vuda. Spremno.
Dobro, izgleda da sad... Wow, moram napraviti mali uspon ovdje, ali to radim prilično lako. Izdrži Knuckles, dolazim po tebe. I ovo je jednostavnije nego što izgleda. Dobro, sad preko ovih boca. Oprez. Lako je izgubiti ravnotežu. Ali mogu to nadoknaditi jer je ovaj motor toliko dobar da ima turbo. Tako da je savršeno. Skoro sam pao tamo. Ajmo, da. Moram nastaviti ovuda bez da padnem. Ubrzavam u pravom trenutku. Ajmo. I da, odlično, kočnica. Ne želim prebrzo voziti. A sad se penjem ovdje. Ajde, skoro sam pao. Ovo je teže nego što izgleda. Ali ja, Sonic.exe, mogu to. Ajmo, popeću se ovdje. Da. Sad ću se i ovdje lako popeti. Ajmo tako. I preko ove isto. Sad ću morati skakati po ovim malim limenkama. Ali ništa, to je jako lako. Stvarno, ovako laganu stazu si mi dao. Zar mi nećeš postaviti nijedan pravi izazov koji je stvarno težak? Kočenje. Dobro, izgleda da se sada stvarno ovdje komplicira. Hajde, polako. Penđem se. I da, za dlaku, ali uspijevam. Nastavljam se penjati. Sad idemo vuda. Ne, izgleda da ću pasti, ali turbo me spašava. Idemo. Sad s žute na crvenu mogu to napraviti. Izgledalo je da ću pasti, ali turbo me opet spašava. Ne, pao sam. Ali s turbom mogu ponovno poletjeti. Da, tako se to radi. I opet se penjam po zelenoj. Idemo. Sad oprez, kočenje i mijenjam. Opet izgleda kao da ću pasti. Ali mogu kontrolirati turbo na svom motoru. Da je praktički natjeram da leti. I idemo. Nevjerojatno slijetanje. I evo me. Dobro, stani tu. Ide mi odlično. Sad moram proći ove zadnje limenke. Oprez. Malo su zeznute. Idemo. I ovdje su plamenovi. Ali ako idem dovoljno brzo, neće zapaliti moj motor. Zato idemo. Da. I sada, ovdje moram ići brzo. Jer ako idem sporo, past ću u te rupe. Idemo, da. Sad još jedan ovdje i još jedan ovdje. Feno, ponovno hvatam za mah. Sjajno. I sada je vrijeme za završnu rampu. Došao sam jako daleko i sad ću srediti tog glupana. Spasit ću svog prijatelja i postati milijunaš. Evo me. Bog prijatelju, došao sam po tebe. Da, gubi se odavde. Evo ti. Htio si motor? Evo ti motor. Da. I sada, molim te, nemoj ustajati. Ostavit ću motor ovdje da ostaneš dobro prikliješten. I oslobodit ću svog prijatelja. To je bilo nevjerojatno Sonic.exe. Sav ovaj novac je tvoj. Otključaj svoj novi oblik. Naravno da hoću. Moj oblik od $100,000. Evo me. Sav ovaj novac je moj. Da. Sada imam toliko zlata u sebi da mogu koristiti njegovu moć. I iskoristit ću je da spasim Shadow.exe. Evo me. Gle. Napokon sam ovdje. Spreman sam upotrijebiti svoju nevjerojatnu moć pred ovim izazovom. Zaista misliš da ćeš moći doći do mene i bogatstva od $1.000.000 koje čuvam? Sam ovaj novac pripada Supersoniku i njegovim saveznicima. Ako ga želiš, morat ćeš proći različite izazove, uništavajući stijene svojom snagom i pobijediti našeg vrhovnog vojnika. Uz to, u njemu se nalazi i tvoj prijatelj Shadow. Hajde da vidimo što ćeš sada, luzeru. Što ću napraviti? Sad ćeš to vidjeti. Prvo ova glupa stijena. Svojim zlatnim šakama ću je uništiti. Gledaj. Hajde. Da! Zbogom za uvijek, stijeno. Jedna manje. Sad se moram suočiti s ovom nevjerojatnom mjesečevom stijenom. Što kažeš da napravim? Ovo ovdje. Mitraljez udaraca. O da, nati, razbit ću je. Slomit ću je pri dnu. I tako ću je natjerati da padne. Da. Zbogom mjesečeva stijeno. Što je sad ovo? Paklena stijena. Ovo je čak i lakše od one druge. Iskoristit ću svoju creepypasta moć da zadam smrtonosan udarac. Da, što kažeš na to? Paklena stijena odlazi odavde. Da, prelako.
I sada se suočavam s cijelim gradom koji si postavio da me spriječi da dođem do tebe. Ne nasmijavaj me. Uništit ću je ovom snagom Creepy Paste. Ja! Vau! Otpornija je nego što sam očekivao. Pokušavam, ali ne pada. Možda ako napravim ovu ogromnu kuglu Creepy Paste. Ja! Ni to. Nemam više izbora. Oslobodit ću svu svoju moć. Creepy Paste sa svojom snagom milijunaškog Sonic Exe-a. I završit ću s ovim. Vau, bilo je toliko jako da sam čak i samog sebe ozlijedio. A sada moram završiti s tim, ha? Prvo ću završiti s tobom. Pogledaj ovo. Da. Ja ću podići stijenu. Preskočit ću sve. I okončat ću tvoje glupo i patetično postojanje. Da. Vrlo dobro, to je bilo lako. A sada, prije nego što uzmem novac, moram ispariti ovo čudovište. Ovdje sam i upotrijebit ću moć svog novca da te uništim i spasim Shadow Exe-a. Zato se pripremi, jer upijam moć zlata i izvodim konačni udarac. Ja! Sviđa li ti se to? Zbogom, glupa bubo, makni mi se s puta. Sad je sav novac moj, a i moj prijatelj Shadow također. Hvala ti puno, Sonic.exe. Oslobodio si me iznutra te grupe zvijeri i sada je ovaj $1.000.000 tvoj. Iskoristi ga dobro i riješi se tog glupana kako bismo osvojili svijet. Naravno da, Shadow. Ovo je moje i upit ću ga kako bih dobio svoj konačni oblik. Da. Sav taj novac je moj. Ja sam Sonic.exe od $1.000.000 i obračunat ću sa šefom Super Sonicom kako bih osvojio svijet. Da! Dobro. Moj dragi Super Sonic milijunašu. Došlo je vrijeme da ti sudim po svim pravilima zakona. Sada sam bogat kao i ti i dobro ću te istući kako bih osvojio svijet. Ali kako možeš biti takav loser? Natjerat ćeš me da umrem od smijeha. Ja sam Super Sonic milijunaš i nema ničega ni nikoga tko mi može stati na put. Imam sav novac na svijetu i na ovom svijetu nema mjesta za Creepy Paste poput tebe. Onda naprijed. Da vidimo tko je u pravu. Skok Creepypasta. Ja! Uzmi ovo. Misliš da si veliki i jak, ali ja sada imam isto toliko novca kao i ti. Zato ću te uništiti ovdje, u tvojoj glupoj operativnoj bazi gdje čuvaš novac. I ovdje ću te dokrajčiti, a zatim krenuti u osvajanje svijeta. Kakav udarak! Proklet bio. Jako udaraš. Moram to priznati. Ali i ja jako udaram. Nije važno koliko moći imaš. Suočen si sa Sonicom.exe milijunašem. Ogroman sam. Jak sam. Bogat sam. Zato se oprosti od toga da me pobjediš u borbi. Ne, neću odustati. Uzmi ovo. Ja. I probaj i taj udarac. Priznajem da si tvrd orah, ali ja sam još tvrđi. Riješio sam se svih tvojih pomoćnika, a sada ću se riješiti i tebe, kako bih cijeli ovaj planet učinio svojim vlasništvom. Uzmi ovo i ovo. Hajde, moram napraviti eksploziju u kojoj ću osloboditi svu moć koju sam apsorbirao iz novca. Eksplozija od $1.000.000 koja će te dokrajčiti. I time ću definitivno završiti ovu apsurdnu borbu. Dakle, došao je trenutak. Konačni skok. I sada punim svoju završnu eksploziju da te dokrajčim. Evo ti ga! Da, što kažeš na to, luzeru? Ne možeš mi ništa. Prestani se opirati. Ti si ništa za mene. Moja milijunska eksplozija je daleko iznad tebe. Ja! Zbogom zauvijek, Super Sonic. Izgubi se u beskraju ničega. I nemoj me više gnjaviti. O da, jer sada postoji novi vođa u svijetu. Sada će cijeli svijet pasti pred moć milijunaša Sonic Exe. O da, već je cijeli svijet počeo padati.
Kraj se približava. Vi ste se smijali meni dok sam bio siromašan, a sada ću se ja smijati. Jer cijeli svijet će biti moj. Jer ja sam Sonic Exe od $1.000.000. Zato se pripremite, jer ovo je vaš kraj. Da.